Dani otvorenih vrata udruga obilježavaju se od 25. do 28. svibnja diljem Hrvatske. Cilj je informiranje javnosti o važnom radu udruga u lokalnoj i široj zajednici. U Slavonskom Brodu vrata je otvorila jedna od najstarijih lokalnih udruga, Brodsko ekološko društvo. Još su samo 4 udruge u Slavonskom Brodu danas obilježavaju dane udruga. Na nacionalnom nivou jučer je otvorena ta manifestacija, otvorio je premijer Plenković. Manifestacija bi trebala pokazati, malo otvoriti udruge građanima u nekom segmentu, možda maknuti neke predrasude koje građani imaju prema udrugama. Uglavnom, ljudi trebaju doći i vidjeti što se sve radi. A Brodsko ekološko društvo vrijedno radi već 28 godina. Javnosti su najpoznatiji po inicijativama i projektima usmjerenim na zaštitu značajnog krajobraza Gajna. 90. je proglašena Gajna zaštićenom i od tada tamo u suradnji sa lokalnom zajednicom, sa puno volontera, sa puno članova pokušavamo očuvati prirodu, a da bi se tamo očuvala priroda, jedini način je održiva poljoprivreda. Znači očuvati taj neki tradicionalan način stočarstva. Danas društvo sudjeluje u provedbi brojnih projekata, dio ih je i međunarodnog karaktera. Iza svega stoji zaštita prirode kao prvi i osnovni cilj rada. Imamo puno prostora za napredak što se tiče zaštite okoliša. Očuvana priroda Republike Hrvatske na neki način i zbog nedostatka razvoja u mnogim područjima je prirodni resurs kojeg treba čuvati. Mi tu zaista imamo šansu da ne uništimo, kao što su neke zapadne zemlje u svom naglom razvoju uništile neke prirodne resurse. Među sudionicima dana otvorenih vrata udruga bio je i Slavonsko-brodski Crveni križ. Oni su odlučili građanima predstaviti svoje brojne aktivnosti, prezentirali su tako preventivno-zdravstvene te socijalne programe. Ja bih tu poseban jedan naglasak stavila na nedavni program, a to je da smo u tjednu Hrvatskog crvenog križa, to je sad bilo od 8. do 15. svibnja, održali akciju prikupljanja hrane, higijene i novčanih sredstava. I u tih tjedan dana smo mi prikupili negdje preko 1,5 kg, znači 1,5 tonu hrane, što je evo, u nekakvih zadnjih par godina sigurno da smo značajno premašili dosadašnje nekakve rezultate. U Hrvatskoj danas aktivno djeluje više od 30.000 udruga, a primjerice u 2015. godini prijavili su čak 36.000 programa i projekata. Udruge, osim što su nositelji društvenog, socijalnog i kulturnog života, postaju i centri zapošljavanja. Danas je u hrvatskim udrugama zaposleno više od 13.000 građana, a volontira njih više od 40.000.